Klikni s faksom. Pod tim je sloganom otvorena 25. smotra Sveučilišta u Zagrebu. Ove godine prvi put u virtualnom obliku predstavio se 31 fakultet i 3 umjetničke akademije, a buduće studente samo nekoliko klikova dijeli od svih informacija o upisima i studiju. Uobičajenu gužvu i žamor ove su godine na smotri zamijenili digitalni štandovi i razgovori na daljinu. Maturanti su zadovoljni. Mislim da je super što se može pratiti online jer tako mogu i svi, možda neki koji nisu u mogućnosti ovako inače doći. Naprimjer, ljudi koji su iz nekih drugih mjesta koje nije Zagreb. Meni je super što je online, mislim da se jako puno stvari prebacilo online i da je puno lakše na takvim stvarima sudjelovati. Nekima od njih ipak nedostaje kontakt uživo, ali ako im je nešto nejasno ili žele postaviti pitanje, odgovori su im uvijek dostupni. U svakom trenutku možete kliknuti i vidjeti sve što vas interesira, od uvjeta upisa, zanimljivosti od tog fakulteta, čak neke imaju društvene igre, ima mogućnost pratiti na svim društvenim mrežama. Jako je lijepo objašnjeno i dobro, svega i što se tiče potrebnih stvari koje trebamo ispoštovati kako bi upali i zapravo dosta su se dotaknuli prijemnih, tako da zapravo jako lijepo objašnjeno način na koji se treba pripremati kako bi se upisalo. Neki se fakulteti na kreativan način žele približiti budućim studentima, pa tako FER umjesto dana otvorenih vrata ima dan otvorenih prozora. Imamo i prvi fakultetski podcast u Hrvatskoj, dakle bit će emitiranje njega, a bit će i ženskast. To je jedno posebno iznenađenje, a govori se o ženama u STEM-u. Na otvorenju smotre budućim studentima se, osim zagrebačkog rektora, obratio je ministar obrazovanja, kojim je poželio studiranje uživo iduće akademske godine. Ako slučajno taj period bude potrajao i malo dulje, kao što već sada znamo, Sveučilište u Zagrebu i sve njegove sastavnice osigurat će vam oblik nastave koji će zadovoljiti i jedno i drugo. Smotra traje do subote, a sav materijal ostaje dostupan na internetskoj stranici do kraja ove akademske godine.